Hrvatskom premijeru prije godinu i pol u Briselu se iznenada iza leđa pojavio predsjednik Europske komisije. Plenković je oštipnuo za stražnicu i poslao mu poljubac. On se inače voli grliti, ljubiti stalno, tako da je to simpatično. Ipak hrvatskoj predsjednici prije 4 godine uskratio je jedan poljubac. Potom je tijekom njezinog obraćanja medijima razgovarao na mobitel, a iznenadio je i početkom svog govora. Ladies and gentlemen, what is this sound? Sorry? It's too loud. Too loud? No, but okay. Mobitel je koristio i nedavno tijekom konferencije za medije na samitu Europske unije i Arapske lige. Prije 4 godine u Rigi nije skidao ruke sadašnjeg latvijskog predsjednika. A mađarskog premijera Orbana je pljusnuo. The dictator is coming. Posebno je prisan bio s bivšim slovenskim premijerom Cerarom. Either you have sex or you have dog. I don't have spoken. Kritičari tvrde da je Junckerovo neformalno ponašanje često posljedica pretjerane ljubavi prema alkoholu. Kažu da je alkoholiziran bio i na prošlogodišnjem samitu NATO-a. Njegov glasnogovornik, teturan je opravdao bolim napadom išijasa.